svima. Predsjedništvo SDP-a je na sinoćnjoj sjednici raspravljalo o dvije stvari. Prva stvar je tijek pregovora oko formiranja skupštinske većine u gradu Zagrebu. Ono što sa sigurnošću mogu reći je da će 17. lipnja, kada je sazvana konstituirajuća sjednica Gradske skupštine grada Zagreba, većina biti formirana. Mi u SDP-u to smatramo svojom obvezom. Smatramo to svojom obvezom prema Zagrepčankama i Zagrepčanima, jer znamo da nakon godina i godina loše vlasti Zagreb naprosto zaslužuje popravak. Ono što vam ne mogu reći je u kojem će to obliku biti, zato što je to predmet pregovora. Pregovori teku dobro i kada budu gotovi, mi iz SDP-a i Možemo ćemo obavijestiti javnost što smo dogovorili. Međutim, ono što je bitno i ono što oko toga smatram ključnim je da će SDP sudjelovati u promjenama u gradu Zagrebu. Jedino što još ostaje dogovoriti je oblik na koji način. Naša je obveza naprosto, i to moram ponoviti, to moram naglasiti, osigurati da Zagreb dobije gradsku upravu i dobije gradsku vlast i dobije skupštinsku većinu koja će biti u stanju donositi brojne odluke koje su za Zagreb potrebne. Od onih koje se odnose na novo formiranje načina kako će funkcionirati grad Zagreb, znači restrukturiranje gradske uprave, do onih koje će se odnositi na zbrinjavanje otpada. U sljedeće 4 godine čeka nas puno posla. Druga stvar o kojoj smo raspravljali je možda manje bitna za javnost, ali je puno bitnija za nas u SDP-u, a to su određeni naši unutarstranački odnosi. Raspravljali smo o funkcioniranju naših organizacija, raspravljali smo o brojnim stvarima koje smo vidjeli i koje nisu dobro funkcionirale u vrijeme lokalnih izbora. I morali smo donijeti određene odluke, najvažnije od kojih je raspuštanje organizacije SDP-a u gradu Zagrebu. Znate da smo prije nekoliko mjeseci donijeli odluku o raspuštanju tijela gradske organizacije u gradu Zagrebu. Nažalost, ta odluka nije bila dovoljna da zaustavi neke loše procese koji se događaju i da osigura da Zagrebačka gradska organizacija funkcionira onako kako bi trebalo. A to je da je koncentrirana na probleme građanki i građana i da može aktivno sudjelovati u njihovom rješavanju. U gradu Zagrebu SDP i dan danas ima izuzetno puno dobrih članica i članova. Ova odluka se ne odnosi na njih. Ova odluka se odnosi na probleme u funkcioniranju s kojima se gradska organizacija SDP-a u gradu Zagrebu nosi već dugi niz godina. Ona se odnosi na one koji su SDP počeli smatrati servisom za zapošljavanje, koji su SDP htjeli koristiti isključivo i jedino za vlastiti probitak. SDP to nije i neće biti. SDP je stranka koja postoji zato da bi osigurala da imamo bolje općine, bolje gradove, bolje županije, u konačnici bolju Republiku Hrvatsku. SDP tu nije ni zbog mene, pa niti zbog bilo kojeg drugog pojedinca. SDP je tu zbog ideje i SDP se za tu ideju mora boriti. Nažalost, nekada je, da bi se to osiguralo, potrebno donositi i teške, vidio sam napise u nekim medijima, kvalificiraju ove odluke kao i radikalne. Prihvaćam i tu kvalifikaciju, jer je i radikalno nekad nužno, a u ovom trenutku, da bi SDP bio jak i mogao ispunjavati svoju funkciju u gradu Zagrebu i u Republici Hrvatskoj, ovakve odluke su bile nužne. Evo, hvala vam na pažnji, naravno, očekujem i vaša pitanja, tu sam na njih odgovoriti. Izvolite.